U Newsroomu sada pozdravljam glavnu sestru Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, dr. Andreja Štampar, i pomoćnicu ravnateljstva za sestrinstvo Ceciliju Rotim. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Vidimo, situacija je u cijeloj Hrvatskoj jako problematična. Naravno, Zagreb kao najveći grad ima i najveći broj novozaraženih, danas 705. Zbog čega te brojke i dalje rastu? Malo je zbunjujuće kad slušamo od gospodina Capaka, dakle, ove brojke u nekoj stagnaciji. Međutim, danas imamo novi taj rekord od više od 3000 ljudi koji su se zarazili virusom. Pa evo ovako, što se tiče našeg nastavnog zavoda za javno zdravstvo, dr. Andreja Štampar, mi smo jučer testirali negdje oko 1300 uzoraka i od toga je bilo negdje oko 550 pozitivnih osoba. Ova brojka od 705 osoba se pribrajaju još iz drugih laboratorija. Ono što je rekao dr. Capak, a isto tako i ravnatelj Šostar, je da uvijek imamo srijedom i četvrtkom nekako povećanje brojka zato što se tada i više testira. Zašto su brojke velike? Zato što liječnici obiteljske medicine rade dobar probir, znači šalju osobe doslovno sa simptomima na testiranje i samim time odmah se osobama daje mjera izolacije, odnosno njihovim bližim kontaktima mjera samoizolacije. Dakle, što se tiče sada hvatanja tih kontakata, znamo da je neko vrijeme bio to problem. Govorilo se da se zapravo izgubila ta možda najvažnija crta obrane od virusa, a to je upravo na vrijeme sve ljude koji su bili u doticaju s virusima, što naravno ne znači da su zaraženi ili da će se razboljeti, da ih se stavi u izolaciju. Istina je da imali smo taj problem prije nekih, možemo reći sad već 2-3 tjedna, ali zahvaljujući našim mladim liječnicima, zahvaljujući time što je grad Zagreb zaposlio dodatan broj liječnika, isto tako kolegama iz obiteljske medicine koji su se uključili u samo hvaćanje kontakta, odnosno epidemiološku obradu svojih pacijenata, mi u roku 24 sata stignemo obavijestiti sve osobe o njihovim nalazima i o mjerama koje oni moraju imati, odnosno mjeri izolacije koja im prepisana u 10 dana. Dobro, možete li vi sada onda na osnovu i tih svjedočanstava ljudi koji su se zarazili pa moraju otkrivati svoje kontakte, reći što su onda najčešća nekakva mini žarišta, kakva su zapravo najrizičnija ponašanja, jesu li to obiteljska druženja, jesu li to boravci u kafićima, u zatvorenom sa ljudima s kojima inače ne kontaktirate? Ono što nama epidemiološki znači je dostavljeno i ono što naši liječnici svakodnevno u komunikaciji sa našim građanima shvaćaju da imamo obiteljske znači disperzije, odnosno da obitelji, odnosno mama, tata ili netko od ukućana kada dobije dijagnozu da je COVID pozitivna osoba, ne drži se pravilne mjere izolacije i naravno unutar tih obitelji dolazi do širenja zaraze. Tako da mi trenutačno u području grada Zagreba imamo veći broj ukućana da su pozitivni. Znači, to su mama, tata, djeca, starije osobe, znači bake i djedovi, i od tuda manje više se te starije osobe zakompliciraju i na kraju završavaju na bolničkom liječenju, odnosno imaju nekakvu malo težu sliku, kliničku sliku. Kada govorimo zapravo o toj kliničkoj slici, vidimo da je zapravo i u ovih par tjedana posljednjih ona sve teža. Istina je da zapravo imali smo, ja moram reći da mi je žao što se zapravo i ovi smrtni slučajevi sada svode na jednu statistiku, jer se sjećamo proljetos da su se svaka smrt koja se pojavila bila je ipak puno rjeđa, se objašnjavala popratno koji su sve uzroci. Međutim, sada imamo, spušta se ta granica, dakle imamo i mlađe ljude koji zapravo završavaju hospitalizirani, imaju vrlo tešku kliničku sliku. Kako se zapravo to može objasniti? Pa u biti to će znanost nam dokazati u narednom periodu, ali ono što se mi susrećemo svakodnevno moramo reći da nažalost nitko od nas ne zna, niti ja, niti vi, niti vaši gledatelji, kako će naš organizam, odnosno imunološki sustav odreagirati ako se zarazimo sa koronavirusom. Tako da je preporuka i da se dalje držimo, imali mi 7 ili 77 godina onih osnovnih mjera koje trebamo se držati, a to je redovito pranje ruku, dezinfekcija ruku, nošenje zaštitne maske i isto tako držanje fizičke distance. To su one mjere koje nama ćemo pridonijeti da ostanemo zdravi, da preveniramo bolest, odnosno zarazu. A kako će naš organizam u ovom trenutku odreagirati, ne znamo nitko od nas, pa tako niti osobe koje su se zarazile. U početku su govorili nije to ništa, to je blaga temperaturica, 37,2, malo malaksavost, a onda
treći, četvrti, peti, šesti dan se zakomplicira i dolazi do upale pluća i tada, nažalost, osobe završavaju na bolničkom liječenju u većini slučajeva. Dobro, svaki dan se izvještava o posljedicama, dakle mogućim posljedicama za organizam osobe koja se zarazi pa onda oboli i u većini slučajeva potrebna je daljnja, dakle i liječenje, često vidimo sada i raste pritisak na bolnice, ali s druge strane imamo i ljude koji ne vjeruju da taj virus postoji. Imali smo i, čini mi se, prošlu subotu antikorona prosvjed, drugi put i dosta ljudi se okupilo koji nisu poštovali nikakve epidemiološke mjere. Dakle, svi ovi apeli liječnika, sestara koji su zaista u nemogućim uvjetima svakodnevno izloženi na svojim radnim mjestima, koji pomažu ljudima koji trebaju njihovu skrb, zapravo na neki način se čine uzaludnim, ako kažem se na taj način postoje, kažem, ljudi koji se tako ponašaju i ne doprinose tom općoj boljoj javnoj zdravstvenoj slici. Pa definitivno ste tu u pravu. Nažalost, ima građana naši koji ne vjeruju u koronavirus, misle da je ovo sve neko izmišljavanje i tako dalje, ali mi koji svakodnevno radimo sa osobama koje su u kontaktu bili ili su zaražene, vjerujemo i znamo da ovo nije šala. Bolest, ne znamo kako će ona utjecati na naš organizam i koje će one imati dugoročne posljedice. Te oblici upale pluća koje sada imaju pacijenti u bolnici, sigurno će ostaviti kasnije na njih nekakve tragove, na njihov zdravstveni cijeli sustav koji oni imaju, znači kardiovaskularni, respiratorni i tako dalje. Ono što trebamo apelirati na sve građane da stvarno se educiraju, da čitaju ovome, ali da čitaju stvarno o znanstvenika što govore, da čitaju iskustva možda pacijenata koji su prebolili i da vide da ovo nije šala. Znači, koronavirus nije šala, mi se susrećemo s njim svakodnevno, borimo se s njim svakodnevno, kako kolege i kolege u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, tako i kolege u sekundarnoj i tercijarnoj zdravstvenoj zaštiti. Dakle, s obzirom na sve spoznaje koje imamo o virusu, koliko su onda sad rizična i ove recimo advent ćemo imati, doduše ne u izdanjima na koje smo navikli, dakle puno manje. Imamo sljedeće srijede u Vukovaru i ovu kolonu sjećanja, dakle tu će opet biti jako puno ljudi na istom mjestu. Pitanje je kako će se ove preporučene epidemiološke mjere moći kontrolirati na samom terenu. Je li s obzirom na ovu situaciju to sve trebalo ove godine staviti po strani, na drugačiji način obilježiti advent, jednostavno preskočiti? Vidimo zapravo da su to napravili mnogi evropski gradovi. Dakle, u fokusu je upravo ne širenje virusa. Mi cijelo vrijeme imamo dosta liberalne mjere. One se u ovih proteklih dva tjedna i nešto više koliko su donijete i koje su se produljile, nisu se donosile neke oštrije mjere. Ali se ne odustaje od ovih nekih tradicija. Je li to pogrešan pristup? Pa ne bih rekla da je pogrešan pristup. Što tiče samog adventa u gradu Zagrebu, znam da će gradski stožer grada Zagreba donijeti propisane epidemiološke mjere koje će sigurno naši stručnjaci njih razraditi. Sve moguće metode i načine kako da jednostavno osjetimo taj Božić, osjetimo taj advent u našem gradu. Znači, sama naša svijest svih nas koji ćemo sudjelovati na njemu će trebati biti vrlo visoka i samim time morat ćemo se pridržavati tih mjera da osjetimo taj Božić, da osjetimo čar one koje nam Božić sam prijema. Tako da smatram i znam da će grad Zagreb se pobrinuti da se epidemiološki sve to svede na najveću visoku moguću razinu kako bi mogli provesti taj advent sigurno i kako posljedično od njemu ne bi bili zaraženi, neki izvori zaraze ili zaražene osobe koje su se moguće da su se zarazile tijekom adventa u gradu Zagrebu. U svakom slučaju, za sada, s obzirom na ove visoke brojke, s njima niko naravno nije sretan i raste ta zabrinutost. Znamo i čuli smo da se zapravo što se tiče grada Zagreba razmišlja o nekim dodatnim pooštravanjima, kada će biti poznata ta odluka i na što bi se to moglo odnositi, na koji način zapravo onda pooštravati ove mjere koje je već nacionalni stožer donio. Znamo da svaki lokalni stožer, pa tako ovaj zagrebački, može ići u neke dodatne restrikcije. Što bi po vama recimo u ovom trenutku bilo nužno, a da ne remeti i s druge strane cijelo vrijeme istaknuti drugi argument o nekakvoj gospodarskoj i ekonomskoj održivosti?
Evo, upravo u ovom trenutku, znači, u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo naši stručnjaci pripremaju neke dodatne mjere koje bi išle za grad Zagreb i sutra tijekom dana će, znači, gradski stožer o njima razgovarati i samim time donijeće zaključak svih stručnjaka da li bi te mjere trebale ići, odnosno nove metode za sam grad Zagreb. Tako da ćemo sutra tijekom dana, odnosno na presici gradskog civilnog stožera, ćemo iznijeti koje su te metode i koji su to postupci koje mi smatramo da su potrebni za grad Zagreb i za naše sugrađane. Dobro, pitam sad za neko vaše osobno mišljenje, gdje bi vi sada tu možda mislili da bi trebalo se pooštriti. Dakle, mi imamo nekakve dvije krajnosti. S jedne strane kažemo ove dosta liberalne mjere, s druge strane nitko ne želi lockdown, niko ne želi policijski sat. U stožera nacionalnog slušamo o tim nekakvim dodatnim još prostorima gdje se može tim dodatnim mjerama suzbiti širenje virusa. To se, kažem, do sada nije donijela nijedna nova mjera u tom smislu. Vaše nekakvo iskustvo, sve ovo što ste zapravo vidjeli u praksi, kako to izgleda, gdje vidite te neki prostor gdje bi se eventualno moglo ići na pooštravanje? Što bi to značilo u praksi? Pa sad osobno nekakva velika pooštravanja osobno nisam za njih, jer smo shvatili da u biti naši sugrađani nisu zadovoljni s njima i idu onim kontraefektom. Ali ono osobno na što bi ja cijelo vrijeme apelirala na svih nas, sugrađane naše, profesionalce, neprofesionalce, zdravstvene i nezdravstvene osobe, da jednostavno se svakodnevno posjećamo te tri osnovne mjere kojima se trebamo pridržavati, a to je da nosimo adekvatno masku, da nosimo tu masku preko nosa i ispod brade, da adekvatno svaki dan peremo ruke, dezinficiramo ruke, da držimo tu nekakvu fizičku distancu kako možemo na radnim mjestima, da ne mislimo da mi smo na poslu tih 8 sati i ne trebamo nositi masku. Trebamo nositi masku. Ako dijelimo kancelariju s nekim, trebamo nositi masku. Ako idemo u školu, trebamo nositi tu masku. Znači, jednostavno svakodnevno da se osvješćujemo time koje su te tri osnovne mjere i samim time ako se držimo te tri osnovne mjere nećemo trebati ići na neke rigoroznije mjere za svih nas. Tako da mislim ove tri mjere, ako se njih držimo, da ćemo imati efekta. Uh-huh. Vidimo i kako vi procjenjujete opće situaciju u školama. Dakle, čuli smo sad ovih dana kako je zapravo, kad gledate ovaj ukupni rast brojki, onda se naravno prvo pomisao što se može zatvoriti, kako zapravo spriječiti širenje virusa. Tu je i ministar obrazovanja, ali i gospodin Lovrić iz Gradskog ureda za obrazovanje rekao da su škole u svakom trenutku spremne preći na online. Je li to uopće potrebno? Koliko su zapravo škole, vaši podaci koje ste prikupili, govore o tome da su škole i dalje sigurne, dakle da djeca nemaju nikakvu posebnu opasnost odlazeći upravo na takav način u školu. Dobro, što se tiče škole, naša služba za školsku i adolescentnu medicinu svakodnevno je u komunikaciji s našim epidemiolozima, isto tako sa ravnateljima škole i razreda gdje se pojavi osoba, znači učenik da je pozitivan na koronavirus i samim time određuju se mjere samoizolacije za sve njegove kolege koji su bili u njegovoj blizini. Ova metoda se pokazala jako dobra, tako da doslovno se događa da jedan razred u nekoj školi izlazi u samoizolacije, drugi ulazi i doslovno nemamo kontakta između učenika. Ono što je dobro da se metoda ove samoizolacije pokazala jako dobra i učinkovita jer nismo imali širenje koronavirusa unutar škole. U ta dva tjedna djeca imaju drugačiji oblik nastave, pohvataju cijelo gradivo koje im je potrebno za njihovo obrazovanje, tako da za sada ovo izgleda jako dobro, je dobro i efikasno i funkcionira u praksi. Naša cijela služba za školsku i adolescentnu medicinu sa liječnicima i sa medicinskim sestrama svakodnevno je u komunikaciji i sa roditeljima i sa ravnateljima i sa razrednicima, odnosno nastavnicima razreda i znači samim time posljedično im obavještavaju i kad im je mjera izolacije ako je dijete pozitivno ili samo izolacija ako je dijete negativno. Ako slučajno neko dijete koje je u samoizolaciji razvilo simptome, isto tako naš liječnik iz školske medicine prepisuje znači da se dijete odmah ide testirati i po žurnom postupku izdaje uputnicu, dijete se ide testirati, u našem zavodu dođe i ono budu gotovi nalazi u roku nekih 12 sati. Mm-hmm. Spominjali ste sada testiranje, govorimo zapravo svih ovih dana i tjedana o potrebi možda i većeg testiranja. Vidjeli smo zapravo iz ovih brojki današnjih, dakle jučer smo probili tu granicu od 10.000 testiranja kada govorimo o ukupno cijeloj Hrvatskoj i vidimo da je zapravo što se više ljudi testira, više će biti pozitivnih testova. Danas smo prešli, kažem, i tu brojku od 3.000. Treba li uvesti više testiranja?
Što se tiče samih testiranja, naš mikrobiološki laboratorij može obraditi u jednom danu oko 1500 uzoraka. Ono što nam pokazuje da zadnje vrijeme liječnici obiteljske medicine rade jako dobar probir. Doslovno nam naručuju osobe koje već imaju simptome. To mi doslovno i vidimo prilikom samog uzimanja brisa kada osoba dođe na testiranje. I mi odmah doslovno kažemo ova osoba bi mogla biti pozitivna. I nekako u toj kratkoj komunikaciji koju imamo sa samom osobom, koje ona simptome ima i kako se osjeća, može se stvarno vidjeti to COVID pozitivna osoba. Naravno, naši stručnjaci iz našeg službe za kliničku mikrobiologiju su isto tako validirali brze testove i naravno ako se kretnemo sljedeći tjedan sa brzim testovima, imat ćemo i više pozitivnih osoba. Na brzo testiranje će ići osobe koje već imaju simptome i koje su bili pod mjerom samoizolacije i naravno bili su u bliskom kontaktu sa COVID pozitivnim osobama. Tako da ako krenemo sljedeći tjedan sa brzim testiranjem, možemo očekivati veće brojke. Dobro, to brzo testiranje, koliko će ono sada dodatno opteretiti sustav ili je zapravo sve isto? Mislim, vi ste sami sada napravili tu distinkciju ko će nakon takvog brzog testiranja morati ići na ovaj PCR test. Pa koliko su sada preporuke, neće trebati. Znači, ako ima simptome, ako je bio već dobio mjeru samoizolacije, razvio je simptome samo COVID-a, onda neće trebati ići na PCR test. Ali ono što hoću reći, da grad Zagreb se već se reorganizirao, vi znate da smo mi jako umreženi, znači to se tiče i samog našeg nastavnog zavoda za javno zdravstvo, ali cijelog bolničkog sustava i primarne zdravstvene zaštite, odnosno domova zdravlja, tako da smo mi spremni, ako bi krenuli sa brzim testiranjima, svakodnevno komuniciramo. Isto tako, to bi bilo u sklopu COVID ambulanta koji doslovno bi uzimali briseve i ovi briseve koji idu znači, na samu PCR metodu dolaze kod nas u naš zavod, mi ih istestiramo i izanaliziramo, a za brzo testiranje bi najvjerojatnije to preuzeli kolege iz COVID ambulanti. Uh-huh. Što se tiče samih kapaciteta, da li je zapravo ova brojka od 10.000 neki limit koji Hrvatska može podnijeti na dnevnoj bazi? Može li se uopće u ovom trenutku govoriti o nekom većem broju testiranja s obzirom na ljudstvo, na same testove i slično? Što se tiče samog povećanja kapaciteta testiranja, ja osobno nisam kompetentna osoba da to mogu komentirati, jer ne znam koliki su kapaciteti ostalih laboratorija, ali što se tiče našeg laboratorija, znači u Zavodu za javno zdravstvo, naše službe za kliničku mikrobiologiju, naš kapacitet je neki 1500 testova tijekom dana i mi to već radimo unazad mjeseci, dva, tri, znači mi radimo u dvije smjene, doslovno istestiramo tih oko 1300, 1400, 1500 uzoraka, koje sve što nam dođe s područja grada Zagreba mi testiramo u roku 24 sata. Jesmo li po nekom vašem mišljenju sada na nekakvom tom vrhuncu drugoga vala? Može li se zapravo sada raditi nekakva procjena što nas čeka u sljedećih 2 do 3 tjedna? Možemo li neko dogledno vrijeme očekivati ipak pad novozaraženih? Kakve su neke vaše procjene? Pa procjene su ono što, ja sam svakodnevno u komunikaciji s našim liječnicima, znači epidemiolozima, mikrobiolozima i oni govore da ova brojka negdje oko 3000, da je to otprilike brojka koja bi se mogla očekivati, to je nekakva, ajmo reći, najveća brojka koja bi se mogla očekivati na području Republike Hrvatske i ova brojka neka koje se mi vrtimo cijelo vrijeme je oko 1000 u ono što je bilo, znači 700-900 na području grada Zagreba. Naravno, vidjet ćemo što će nam donijeti brzi testovi. Ako dođu brzi testovi i ako krenemo s njima na razini cijele Republike Hrvatske, onda ćemo imati veći broj osoba. Ali što tiče PCR testiranja, to su i kapaciteti koje mi imamo i samim time to su brojke koje mi možemo očekivati. Dobro, samo još kratko za kraj što se tiče ovih brzih testiranja. Očekujete li da to bude u funkciji? Nekako se činilo da će se s time krenuti ranije, odnosno da će ova validacija možda biti prije završena? Pa danas će tijekom dana biti završena validacija što smo testirali tijekom prošlog tjedna i naravno da ćemo mi, više testova je uzeto u obzir i one najbolje ćemo uzeti za područje grada Zagreba, ali o tome ćemo više u narednim danima kada budemo imali rezultate samih validiranih testova. Gospođo Rotmi, hvala vam puno na gostovanju u današnjem newsu. Hvala vama. Kao što znamo, današnje brojke su preko 3000, međutim ne odustaje se od kolone sjećanja. Dakle, održano je nekoliko sastanaka i sa predstavnicima grada, sa epidemiolozima, s nacionalnim stožerom, sa Ministarstvom branitelja, kako bi se zapravo
cijeli taj događaj stavio u epidemiološku kontrolu. Znamo da je određena ta neka brojka do 500 ljudi koji će moći tog dana biti u toj koloniji, da se preporuča da se do 25 ljudi može grupirati. No sada je veliko pitanje, bit će veliki test već u srijedu kako će se to kontrolirati na samom terenu. U međuvremenu COVID ne bira, vidimo i zapravo danas ove tweetove, dakle od samog broja zaraženih doznali smo također da je i zaražen, odnosno pozitivan vukovarski gradonačelnik, i to je sada jako zanimljivo s obzirom da on baš nedavno imao sastanak i sa ministrom branitelja Medvedom. Dakle, pitanje je hoće li zapravo se morati testirati svi oni koji su bili na tom sastanku. Dakle, osim ministra Medveda, tu je bio i gospodin Frka Petešić, ali i gospodin Capak. Dakle, vidjet ćemo, a danas već smo imali i ovo brzo testiranje kada je u pitanju ministar zdravstva, koji također jutros ima određenih respiratornih problema, međutim njegov nalaz, odnosno test, bio je negativan. Dakle, vrlo je zapravo jedna složena situacija, raste u međuvremenu ovaj broj ljudi koji trebaju bolničku njegu, koji zahtijevaju hospitalizaciju, koji zahtijevaju respiratore. Posebno je ugrožen sjever Hrvatske, dakle tu će biti novi izazovi, novi problemi, dakle nakon rješavanja inače opterećenog problemima zdravstvenog sustava, i kažem, veliki su to izazovi i za sam nacionalni stožer, za ministra zdravstva. Međutim, u ovom trenutku još se ne poduzimaju nikakve dodatne mjere. Vidjet ćemo sutra i pres konferencija nacionalnog stožera. Naravno, treba vidjeti i kakve će se mjere odnositi na sam grad Zagreb, gdje je već najavljeno da bi se moglo ići u određena pooštravanja. U nastavku emisije mi ćemo se vratiti ovom važnom strateškom dokumentu, nacionalnoj razvojnoj strategiji Hrvatske do 2030. godine. U goste nam stiže posebni premijerov savjetnik za ekonomska pitanja, Zvonimir Savić. No, prije toga kratka stanka.